I poslije smo ljudi došli. Kao što vidite, danas ćemo da stavimo ovako. Možete ovako, koji naravno snima. I evo, vidjet ćete kako to izgleda. Isposlije, kad će nešto radi. I to umirim. Na. Hildukuću. Kako ću sad uzmeti telefon, čoče? Izvinjavam se. Znači, samo kremić da ti postavim plazmicu gore. Da. Ajde. I vidimo se s nekom od sljedećih videa. Ćao.